Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Prije 22 godine 3. ožujka 1992. pružen je prvi organizirani otpor srpskom agresoru u Bosni i Hercegovini. Dogodilo se to u Bosanskoj Posavini, točnije na području Bosanskog Broda. I upravo taj datum kao dan svog osnutka obilježava 101. brigada Hrvatskog vijeća obrane. Već prema običaju, jučer su upaljene svijeće i položeni vijenci u Bosanskom Brodu, a potom i kod središnjeg križa na gradskom groblju u Slavonskom Brodu. Obiteljima poginulih, veteranima i članovima udruge tu su se pridružili brojni uzvanici. Među ostalim čelnici Brodsko-posavske županije i grada Slavonskog Broda, predstavnici brojnih braniteljskih udruga i političkih stranaka. Molitvom su se prisjetili 419 poginulih pripadnika 101. brigade. Druženje je nastavljeno u spomen sobi i prostorijama udruge u Podvinju. Ta brigada je učestvovala od Vukovara do Livna, Kupresa, cijeli Posavina negdje nije bila. Zajedno sa hrvatskim postrojbama koji su zajedno rame uz rame s njima išli. Prvo smo bili nenaoružani, prvo smo bili neopremljeni i sve, ali smo krenuli, nismo tražili objašnjenja, nismo tražili pitanja kad, zašto i kako. Jer smo osjetili tada da treba hrvatski narod riješiti svoje pitanje. Hvala Bogu, riješio je pitanje u Hrvatskoj riješeno, a u Bosni i Hercegovini mi Hrvati još smo ostali pola-pola riješeno. Pregrš zanimljivih događanja i gostovanja osoba iz javnog i političkog života u Slavonskom Brodu na kratko vrijeme su situaciju sa onečišćenjem zraka stavili u drugi plan. No ne i za one kojima je to stalna briga, pa su nam samo potvrdili kako promjena na bolje nema. Prekoračenja je bilo mnogo, pa su satne koncentracije sumporvodika često iznad granične vrijednosti. Slično i sa sumpor dioksidom, a mjerene vrijednosti su nerijetko u crveno. Mislim da kazali mi možemo to napraviti, ali mislim da nema toga ništa. Konkretno da, mislim, nasilje isto ništa ne rješava. Mi možemo utjecati, znači, evo, tim dopisima i nekakvim slanjima tih raznoraznih zamolbi, ali evo, to je jedino što nam ostaje, to nekako oružje, jer mi smo dosta slabi za te stvari. Znači, dok tu nema sinergije, znači, od lokalne, županijske, državne razine, da to svi zajedno radimo, mislim da nećemo se pomaći sa mrtve točke. Ukoliko stanje ostane kakvo je trenutno, imat ćemo sezonu gripe s najmanje oboljelih do sada. Naime, liječnici obiteljske medicine do sada su prijavili tek 60 oboljelih, od toga 10 prošli tjedan. Iz Županijskog zavoda za javno zdravstvo podsjećaju da je upravo u ovo vrijeme posljednjih godina zabilježen vrhunac sezone s preko 700 novo oboljelih na tjedan. U Brodsko-posavsku županiju ove godine stiglo oko 9000 doza cjepiva, a do sada je potrošeno oko 8000. Tako da, evo, ove godine, po svemu sudeći, velika epidemija gripe će izostati, ali evo, pričekajmo još par tjedana pa ćemo vidjeti kako će se situacija dalje razvijati. U organizaciji Kuda kolo iz Donje Bebrine obilježava se Bebrinski pokladni utorak. Tako kroz selo prolaze pokladni jahači i maskirane skupine iz Vrhovine, Klokočevika, Novograda, Tomice i mnogih drugih sela. Organizirano je veliko pokladno kolo kao i spaljivanje meda od slame, a u večernjim satima i velika pokladna zabava. Pripremljene su i nagrade za najboljeg igrača šokačkog kola i najizvorniju skupinu, a više o manifestaciji kojom završavaju poklade saznajte u večerašnjem informativnom programu. Kao i prošle godine, Zajednica sportskih udruga i Saveza Brodsko-posavske županije svečanost proglašenja najboljih sportaša u županiji održala je u Domu HVIDRA-e. Na dodjeli najboljih u županiji za prošlu 2013. godinu došlo je do promjena. Naime, kanoist Marson je Štefo Luc izabran je za sportaša županije, dok je taj epitet u ženskoj konkurenciji pripao atletičarki Marson i Hildi Heller. Za razliku od prošle godine nije bilo promjena kod ženskih ekipa, a kao najbolje proglašene su odbojkašice Nove Gradiške, dok su članovi Kaja Kanu kluba Marsonija pobjedili u izboru najboljih muških ekipa u 2013. u Brodsko-posavskoj županiji. Nagrađeni su zaslužni sportski djelatnici, pa posebne obljetnice klubova, rezultati mlađih dobnih kategorija, daroviti sportaši i rezultati školskih sportskih društva.
Evo, ove rezultate koje smo večeras čuli, što su naši sportašice i sportaši postigli, to su vrhunski rezultati za ovoliko novaca koliko su oni u 2013. godine potrošili, a ove 2014. godine će sigurno biti novaca još znatno manje. U nastavku dana prevladavaće oblačno vrijeme. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Najviša temperatura između 9 i 14 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost. Lijep pozdrav.